nije dobro mornarima, poželjeti doviđenja, jer čudni su i savlasni mornarevi neki snovi, u kojima iznad broda lete crni galebovi. U vremenu transplantata i uspješnih dijaliza, novi bubrijek bi poželjela i čudesna Mona Lisa, jer čovjek se odhrvao, pa po nekoj ružnoj smrti i još uvijek, hvala Bogu, na planeti on se vrti. Ljudski svijet odspava.